obećavaš li meni i mojim nasljednicima poštovanje i poslušnost? Obećavam. Bog koji u tebi započe dobro djelo, neka ga i dovrši. Moje ime je Nikola Šakić. Evo, moji su rodom iz Žeževice, iz župe Svetog Jurija Mučenika. Ja živim u Splitu cijeli život, teritorijalno pripadam župi Gospe od Poišana. Imam 32 godine, u bogosloviju sam ušao sa 25 godina. Svoj poziv sam otkrio malo kasnije, u stvari kad sam se malo više izložio Božjem pogledu i kada sam, evo, riječima Svetog Ivana upoznao Božju ljubav i povjerovao joj. Evo, to je bio glavni razlog zašto sam ušao u bogosloviju. Moje iskustvo života u bogosloviji, iskustvo je dijaloga, prijateljstva sa Bogom i sa drugim mladićima koji su poput mene došli tu u potrazi za voljom Božjom za svoj život. Gospodin Isus Krist, kojega je Otac pomazao Duhom Svetim i snagom, čuvao te da posvećuješ kršćanski puk i Bogu prinosiš žrtvu. Svećenik danas ulazi u specifične društvene okolnosti, u kulturu, prožetu relativizmom, prožetu dovođenjem svega u pitanje, tako da svećenik danas treba biti onaj koji donosi Boga, koji donosi istinu. Na koji način će to ostvarivati ovisi o svakom pojedincu, o njegovoj osobnosti, njegovim darovima koje mu je Bog dao, ali ponajviše ovisi o njegovom odnosu s Gospodinom. Svećenik je onaj koji je trajno u odnosu s Gospodinom i upravo taj odnos unosi u svijet, unosi ga u živote drugih ljudi koje susreće. I mislim da je to ono što se danas traži od svećenika, da bude jednostavno prožet tim odnosom s Isusom Kristom. Primi darove svetoga naroda koji se imaju prinijeti Bogu. Budi svjestan onoga što ćeš činiti. Provodi u djelo ono što ćeš obavljati. I život svoj suobličuj o tajstvu križa Gospodnjega. Mir tebi i s duhom tvojim. I mislim da je važno u ovoj kulturi doista dopustiti to istini osobi Isusa Krista da nas susretne. I u tom susretu, evo, čovjek otkriva istinu o sebi, jer jedino Isus Krist zna što je u čovjeku. I samo tada čovjek može iskreno odlučiti i prepoznati svoj poziv. Je li to poziv na obitelj, je li to poziv na svećeništvo, na posvećen život. Evo, u tom kontekstu bih želio ohrabriti sve da, evo, izlože se pogledu Isusa Krista i ohrabre se na ono na što ih on poziva, na onu istinu koju spoznaju u susretu sa njim.